I običaje ukrašavanja jaja u oči Uskrsa, ali isto tako i naive i naivne umjetnosti. Ono što ću spomenuti, ponekad ljudi malo brkaju, nije da je od nas potekla naiva i da samo mi imamo naivu, međutim, upravo od nas je potekla hlebinska škola naive, odnosno tehnika crtanja, obrnutog crtanja na staklu, što isto tako ima status kulturnog nematerijalnog dobra Republike Hrvatske i evo, upravo po tome su i specifične naše pisanice od srca. Naravno i drugi imaju velike pisanice, međutim, samo mi imamo pisanice oslikane u maniri naive i one su stvarno svaka za sebe unikat, jer nema čak niti dvije slične, kamoli jednake. I projekt kao takav je i pod zaštitom, a nositelj zaštite je turistička zajednica Koprivničko-križevačke županije. Autošta da sjedišta Volkswagena u Njemačkoj, koji su iskazali interes da se postavi jedna takva izložba i kod njih. Oni su ostali evo oduševljeni samom izložbom, pa se tako ponavlja evo i ove godine. Ono što je još dodatno u samu izložbu ovih pisanica, u Njemačkoj će biti održane i radionice cjelodnevne i to 8 dana radionica oslikavanja malih pisanica. Sama ta tehnika, odnosno oslikavanje uskršnjih jaja, ima status kulturnog nematerijalnog dobra Republike Hrvatske, čijeg je nositelj Josip Cugovčan, koji će sam osobno održavati te radionice, a nakon njega radionice će održavati gospodin Stjepan Pongrac, gdje će prikazati to samo umijeće oslikavanja u maniri naive. Nacija nam je svakako New York, a što se tiče Europe, rijetko koja metropola nema jednu našu pisanicu od srca, od Budimpešte, Varšave, Bratislave, brojnih drugih, ali naravno isto tako i u Republici Hrvatskoj, od Dubrovnika pa sve do Vukovara, naravno Koprivnica, Zagreb i još puno manjih općina. Sam da svi skupa svjedočimo taj tijek vremena koji sad traje već 16 godina, mene asocira nekako i na moj početak ove funkcije, pa me baš zanima kako dugo ta izložba živjela. Zahvaljujem se svima koji su doprinijeli da se taj projekat oživi na ovakav način. Moram spomenuti Zdravka Mihevca, našeg nekadašnjeg bivšeg direktora županijske turističke zajednice, koji je na neki način tvorac ove ideje, koju sam ja tada prihvatio i prepoznao kao zaista jedan alat kojim želimo postići najmanje dva cilja, a to je promocija ovog našeg prostora Podravine, ovog prostora županije, načina života, kulturu, običaje, baštinu, sve ono što zapravo spada u tu jednu našu zapravo misiju. A opet s druge strane, kao što je rečeno, promovirati i pokazati svijetu da ta naša naiva kao jedan brend ovog prostora umjetnosti zaista još uvijek živi i ima svoju publiku. Zahvaljujem se svim slikarima koji su evo sve te godine zajedno s nama marljivo radili da bismo ispunili te naše ciljeve. Posebno mi je drago evo ovo što je
gospodin Jembrek rekao prvi puta i na ovom novom trgu. Mislim da zaista evo svjedočimo jednoj lijepoj slici i da će biti postavljena do 8. travnja. Tako da evo imamo dosta dana da se i svi skupa uvjerimo u to. Zaista bi trebali nabrajati puno onih koji su zaslužni. Neki ste i ovdje, evo spominjem Podravku koja nam je u početku dok nismo baš imali sve mogućnosti koje danas stoje pred nama, puno pomogla i u prijevozu tih pisanica diljem Europe. Zahvaljujem se medijima, mediji zaista prate evo, sve te godine taj naš projekat i isto ga kao i mi doživljavaju na ovaj način i prepoznaju te ciljeve koje smo si mi njime zadali. Evo, hvala još jednom svima, naravno Kristini, županijskoj turističkoj zajednici. Možda ni nemate predodžbu koliko je to zahtjevan tehnički zadatak da se sve one evo, i oslikaju i opreme i dovezu na ona mjesta gdje trebaju doći, mjesta na koje su namijenjena. Evo svjedočimo to sad, ovaj vikend će takva jedna slična izložba, kao što je Kristina rekla, biti postavljena u sjedištu Volkswagena u Wolfsburgu. Znači, Volkswagen je, ne mora se to nikome posebno pojašnjavati, jedan koncern koji ne možemo usporediti s ničim sličnim u Hrvatskoj kad govorimo o gospodarstvu i evo oni su to prepoznali kao jednu vrijednost i ove uskršnje dane žele uljepšati na jedan takav način. Hvala vam što ste došli, hvala svima što nas pratite i otvaram ovu našu 16. po redu izložbu. Hvala.